Draga braćo i sestre, dragi vjernici, Isus kaže svojim učenicima kako valja svagda moliti i nikada ne sustati. On poziva na čestu molitvu. Vjernik svoje vrijeme treba ispuniti molitvom. Gospa u Međugorju u jednoj poruci kaže: draga djeco, molite dok vam molitva ne postane radost. Stariji ljudi ističu kako se u kućama nekoć puno molilo. Obavezna je bila jutarnja, ali i večernja molitva. Krunica se nipošto nije izostavljala. Ognjištem je radosno odzvanjala molitva, a predmolili su je većinom muškarci, odnosno muževi i djedovi. Možda danas kriza i potresa crkvu, jer muškarci manje mole, čak i premalo. Osim u molitvi, žene prednjače u crkvenim klupama. Ivica Raguž upozorava da je krivo kazati kako su muškarci manje religiozni i da je ženskom biću pridržano da bude pobožnije i religioznije. To je olako opravdanje muškog bijega iz crkve. Žene se češće ispovijedaju, sklonije su molitvi krunice i križnoga puta, te više odlaze na klanjanje, hodočašća i duhovne razgovore. Raguž toga upozorava da muškarca zapravo i nema u crkvi. I Friedrich Nietzsche je svojedobno definirao kršćanstvo kao religiju slaboga spola, odnosno kao žensku religiju. No, je li to uistinu točno i treba li bi tako? Muškarci iznova moraju postati molitelji. Kad kaže Isus da valja svagda moliti, nikad ne posustati, Isus u prvom redu obraća se svojim učenicima, pozivajući na poniznu molitvu. Poziva apostole i svećenike. I u crkvi je uvriježeno pogrešno mišljenje da neki redovi trebaju više moliti, a drugi će samo raditi. Pojedinci primjerice vjeruju da svećenici moraju samo raditi, a klarise na primjer će moliti. No i svećenik i redovnica moraju moliti. Nikome ne smiješ prepuštati svoju molitvu. Osim osobne, posvećene osobe moraju sudjelovati u zajedničkoj molitvi. No Kristov svećenik mora i sam moliti. To je njegov prvi zadatak, moliti i razgovarati nasamo sa svojim učiteljem. Molitva je iskreno prijateljstvo s Isusom. Bez molitve ne možeš znati što ti Isus želi kazati, ali ne možeš ga ni bolje upoznati. Svećeniku i kršćaninu koji ne moli, Isus zauvijek ostaje stranac. I drugu kušnju je potrebno riješiti, a riječ je o dužini molitve. Važno je često moliti i molitvu nipošto ne propuštati. Danas vlada čudna psihologija, pa ljudi većinom kažu: nije važno koliko molim, nego je važno da molim srcem, pa makar trajalo i 2 minute. To je pogrešan stav. Vjernik mora dugo i ustrajno moliti. Koji će sportaš biti uspješniji? Onaj koji neprestano vježba, pa makar nekada je bio dekoncentriran, ili onaj koji malo vježba, ali vježba svim srcem? Važno je srce, ali važna je žrtva. Crkvi je potrebna duga i ponizna molitva. Pored crkve od molitve žive i obitelji i pozivi. Prije roditelji nisu pitali djecu žele li moliti. Djeca su naprosto morala moliti obiteljsku molitvu. To je bilo zlatno pravilo. Pa makar ukućani bili nesabrani, kućom je odzvanjala večernja molitva. Zato Isus i kaže valja svagda moliti. I zato kad ti se i ne moli, moli. I kad imaš previše posla, moli. Moli uvijek i svagda. Molitva je svojevrsna infuzija za crkvu. Svaka pa i najmanja doza molitve je doista važna. Nikad je ne može biti ni dovoljno ni previše. Nijedna molitva ne može propasti. Tko daruje krv mora ispuniti određene uvjete da bi bio darivatelj, ali tko moli ne treba ispunjavati nikakve uvjete. Svatko može biti darivatelj molitve. Moli, dragi vjerniče, pomozi svojoj crkvi. Osim tebi,
tvoja molitva je uistinu potrebna i drugima.